Dobrodošli, dragi moji. Danas slijedi recept za kiflice koje su vam poznate sa Instagrama i za koje sam rekla da su moj favorit iz ovogodišnjeg zimskog specijala. Za prhko tijesto pripremite omekšali maslac, brašno, lješnjake, šećer u prahu i vanilju, kiselo vrhnje, jaje, so i cimet. Za fil pripremite lješnjake, bjelanjke, šećer u prahu, čokoladne listiće ili sitno naribanu čokoladu, prstohvat soli i cimet. Prvo pripremite tijesto, pa u jednoj posudi sjedinite omekšali maslac, šećer u prahu i vaniliju u prahu, prstohvat soli i cimet. Kratko promiksajte, pa dodajte jaje. Potom umješajte kiselo vrhnje, lješnjake i na kraju postepeno dodajte brašno. I kao u svakom drugom videu za keksiće, brašno ne dodajemo odjednom, nego postepeno. Mijesite samo onoliko koliko je potrebno da se stvori kompaktno tijesto. Gotovo je kad izgleda ovako, znači tijesto je kompaktno i mekano, ali se ne lijepi za posudu. Tijesto prepolovite i svaku polovicu umotajte u sloj prozirne folije. Preporučujem vam da tijesto rukama pritisnete jer se plosnato tijesto brže ohladi u frižderu nego kugla. Tijesto stavite u frižider na hlađenje na barem sat dva vremena, a po želji preko noći. Nakon tog vremena tijesto će biti jako tvrdo, pa je potrebno da se iskomada i rukama ponovo ugrije. Prilikom razvaljanja koristite samo onoliko brašna koliko je potrebno da se tijesto ne lijepi za radnu površinu. Što više brašna koristite, to ćete tijesto više isušiti. Osim toga, volim da koristim ove silikonske klipice koje su jako praktične kako bi tijesto na kraju imalo svuda istu debljinu. Njih možete kupiti i u drvenoj varijanti u trgovinama građevinskog materijala. Potom vadite krugove pomoću modlice ili čaše, a moje imaju promjer od 6 cm. Isti postupak ponovite i sa drugom polovicom tijesta koja čeka u frižderu i naravno i sa ostacima tijesta. U slučaju da su se ostaci ugrijali pa se lijepe za radnu površinu i ne možete ih izrađivati, slobodno ispakujte u prozirnu foliju i stavite na jedno pola sata u frižider, nakon toga ih možete ponovo razvaljati. Pošto je za razvaljanje i iskruživanje potrebno malo vremena, prekrijte keksiće kuhinskom krpom kako se ne bi osušili. Kad ste završili sa tijestom, vrijeme je za fil. Kremasto umutite bjelanjke i prstohvat soli. Kad mješavina izgleda ovako, počnite dodavanjem šećera u prahu. Miksajte dok se ne stvori stabilni snijeg od bjelanjaka koji je ipak kremast, znači ne previše čvrsto. Dodajte cimet i laganim pokretima umješajte i lješnjake. Slijede čokoladni listići koje rukama još malo izmrvim kako bi bili što sitniji jer će tako lakše proći kroz špric kesicu. Ako nemate ovakve listiće, koristite naribanu tamnu čokoladu. Fil prebacite u špric kesicu, urežite otvor od otprilike 1,5 cm i pripremite pleh koji ste obložili pek papirom. U međuvremenu su krugovi tijesta postali mekši, znači nisu više onoliko hladni, a to je bitno kako bismo ih mogli saviti. Zato vam preporučujem da radite po istom redoslijedu. Prvo riješite tijesto, a zatim fil, jer fil sadrži bjelanjke i oni ne mogu dugo stajati, znači smjesa će s vremenom postati sve čvršća. Na polovicu svakog kruga stavite malo od fila, savijte, zatvorite i na ovaj način još malo popravite fil kako bi se lijepo rasporedio. Zatim ih sa razmakom redajte na plehi. Sad ih pecite u zagrijanoj redni na 180 stepeni, gornji donji grijač, otprilike 15 do 17 minuta.
Ako se sad pitate otkud ovoliki keksići na jednom plehu, nisu se tokom pečenja umnožili, nego sam jednostavno sve keksiće prebacila na jedan pleh kako bi ih lakše posula šećerom u prahu, naravno nakon što su se ohladili. Gotovi keksići, kao što vidite, su prilično blijedi i imaju samo lagano svijetlo žuti rub. Kao i sve ostale keksiće, držite ih u metalnim posudama koje ste obložili kuhinskim papirom i na hladnom mjestu. Tu mogu stajati minimalno 2 sedmice, ali iz iskustva vam mogu reći da neće izdržati ni jednu. Nadam se da vam se ovaj video dopao, želim vam puno uspjeha u pripremi, pa se vidimo u sljedećem videu.